Ona... Da, iznate, znači predsjednik Republike jučer je zakazao veće ovlasti, isto da ministar Banožić najavljuje smanjenje ovlasti predsjednika Republike. Po vama treba li smanjiti ovlasti? U ovako teškom trenutku za Hrvate u Bosni i Hercegovini, a mislim da ljudi nisu ni svjesni koliko ovo utječe i na sigurnost Republike Hrvatske, i kada možda gledaju ovu konferenciju za medije, misle evo šta se tu Grmoja skupio sa ovih nekoliko Hrvata iz Bosne i Hercegovine i tlači nas sa potpuno za nas nevažnim pitanjem. Ovo pitanje nije važno samo za Hrvate u Bosni i Hercegovini, nego za sigurnost Republike Hrvatske. Ja ne želim biti dio, znači, tih sukoba i mogu se čak složiti ovdje sa kolegom koji je rekao da bi bilo bolje da predsjednik Milanović nije propitivao širenje NATO-a, znači, kao takvo, a onda izlazio sa jednom ovakvom inicijativom. Mislim da bi to bilo puno korisnije za Republiku Hrvatsku. Ali u ovom trenutku definitivno Hrvatska treba učiniti sve da riješi ovo pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer to nije samo pitanje našeg naroda, naših sunarodnjaka, nego je pitanje i sigurnosti Republike Hrvatske. A ove ostale stvari, sukob između predsjednika Republike i vlade, mi sigurno u njima nećemo sudjelovati, niti nas zanimaju.